Ćao, dobar dan! U ovom videu ćemo pričati danas kako tebi Bog pomaže na tvom putu. Vidiš, ja ne bi bio ovdje gdje sam danas da nemam povjerenje i vjeru u Boga. I Isusa i na tom putu da će me, ja, da će biti sa mnom, uz mene. Da to nisam imao poverenje, ne bi bio sad tu gdje sam sada i ne bi imali planove za različite firme, ne bi raste, tako i tako dalje. U ovom videu ću kratko objasniti zašto je meni Bog mogao pomoći na tom putu. Vidiš, ako ti samo gledaš na tjelesne stvari, na primjer, ili na materijalne stvari, um, i ako se na to fokusiraš, na primjer, hoćeš puno para zaraditi, ili hoćeš neko dobro auto voziti, ili ne znam ti šta, ako je to cilj tvoj to je jedno vrijeme dobra motivacija i to je ok. Ali ako dođeš u problem jedan, jedan veći problem na tvom putu, onda ćeš u situaciji biti gdje ta stvar te ne može više toliko motivirati. Da pređeš tu liniju. Nekoga može jedno vrijeme motivirati, nekoga malo više, ali većinu ljudi, recimo 95 Bubam neke cifre, ali većina ljudi koliko ja vidim iz svog iskustva i dosta sam ljudi vidio što su, što su počeli i prestali čim je bilo nešto teško i prestali su zato što to motivira, kažem ti, jedno vrijeme, ali ne motivira dugo. I, znači, prva stvar je sebi zamisliti, ok, šta mene stvarno motivira, kako ja hoću živjeti u svom životu. To je prvo pitanje što sam ja sebe pitao prije, eto, ili 10 godina otprilike. Ja sam prije 10 godina otkazao svoj posao u firmi, imao sam siguran posao, bio sam team lighter ovdje, imao sam 10 radnika is ispod mene, ja, oni su radili tu za mene u relativna sigurna priča. ne. Ja. <laughs> I tu sam otkazao, bio posao prije 10 godina jer sam rekao u sebi, Osjećaj imam da ovo neću dugoročno radim, ne znam šta ću da radim, ali ovo znam da neću da radim. I onda sam prestao s tim poslom, putovao sam po svijetu, godno dana otprilike, godno i pol sam bio po svijetu, putovao, i onda kad sam se vratio, rekao sam, oću svoj put, svojim putem krenuti. I šta je meni motivacija bila tu? Meni je motivacija bila da mogu slobodno živjeti, da imam dovoljno para za sebe, svoju porodicu, da mogu jesti, piti, da imam ja, krov iznad glave, Um, i da sam fleksibilan. Znači, to je i zato treba neke pare, ali ne trebati sad milijone, nego trebati neke pare, neka sigurnost, ali pogotovo fleksibilnost i sloboda, to je moja motivacija tu bila. I s tim sam krenuo. I vidiš, ja sam stalno bio vjernik, dan-danas sam vjernik i na tom putu je bilo dosta, dosta, dosta. i dan danas imamo još više problema <laughs> jer kad ti rasteš na tom putu problemi neće nikad prestati to sam u jednom drugom videoklipu pričao um, i na tom putu ti ćeš dobiti različite probleme koje i nekako možeš podnijeti na početku sam imao puno manje probleme nego što sad imam, ali te probleme su šance znači imao sam puno manje šance na početku, sad ima puno veće šance znači ovo sve šance još veće da još više rasteš tako ja to vidim i zato se stalno radujem kad neki problem dođe, nekad se naljutim, ali onda se opet radujem naknadno, kažem sebi, e hvala Bože da sam dobio ovaj problem, da mogu rasti. I to je jedna stvar, znači jedna velika stvar je biti zahvalan za te šance, za probleme i ja to vidim da je to od Boga, to dolazi od Boga i Bog ti baš toliko daje problema u tvom životu da možeš taman podnijet I onda da možeš preći taj problem i da možeš to riješiti nekako i da vidiš šancu u tome i onda da, da, da kreneš svojim putem mm. do uspjeha. Jer problemi i šance nikad neće prestati u tvom životu, stalno će biti uz tebe. I tu je meni Bog pomogao jer sam rekao sebi hvala Bože za te šance što mi daješ. I tako misliti u tom momentu daje meni dobar osjećaj i daje meni snagu i motivaciju da dalje idem svojim putem. I vidiš, kad imaš povjerenje u Boga, da je to plan i za toga, onda šta god dođe u tvoj život, koja god situacija, koji god problem, kad imaš povjerenje da je to plan Božji u tom momentu, onda možeš kroz to preći i kroz taj problem proći i Imat ćeš povjerenje da će na kraju toga, ako se dalje i potrudiš i, i uvjerenje imaš, da će na kraju tog puta biti uspjeh za tebe, za tvoj život. I financijski i duševno i što se tiče celog života. Zato ja sam stalno na svom putu imao to povjerenje da koji god problem tu dođe, da će to meni Bog moći pomoći. Da izađemo opet iz toga i da će na kraju imat smisao neki. To je Steve Jobs jednom rekao u um, svom govoru jednom um, kad je objasnio da te situacije, točke ja u tvom životu na kraju, ovo je samo jedna točka danas, taj problem jedna točka. I kasnije će još jedna točka doći, novi problem. I ti poslije pet godina ćeš vidjeti kako te točke su povezane skupa i kad to povežeš skupa vidjet ćeš sliku jednu. Znači, povežeš te točke vidjet ćeš jednu lijepu sliku. Vidjet ćeš onda, aha, to je smisao bio tog problema tada. I <laughs> e to je lijepa stvar kad vidiš to. I svaki put ja sad kad dođem u tu situaciju da imam problem, ja vidim tu točku ispred očiju. I znam ok ovo je sad danas jedna točka ali za tri godine ću ja vidjeti šta je bog tu imao u planu za mene u toj situaciji u tom momentu kad povežem te točke znam da će na kraju biti to lijepa slika i to je povjerenje u boga i da ja tu nisam imao ja bi to prestao ne znam prije pet godina uh, sa firmom ja <laughs> imali smo svakakvih uh, situacija i problema ali znao sam ako dalje idem svojim putem, Bog je nešto pripremio za mene. Dalje je se trudit, kaže moja majka stalno, ora et labora, ja? moli se i radi. I, <laughs> i to je stvarno tako, ja. moli se, radi i budi na svom putu i vidjet ćeš kako ćeš, kako ćeš doći do uspjeha. Um, I zato sam zahvalan, ja. stvarno sam zahvalan, već stvarno imam emocionalno <laughs> emocije u meni što se tiče kad pomislim samo o tome dolaze mi suze na oči ja. kad pomislim o tom kako je bog velik kako mi to ne možemo shvatiti i ako mi, mo, mi mo, ako mi mislimo mi možemo sve kontrolirati u našem životu i ako mi mislimo da, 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 da je sve u parama i tim stvarima zaboravi to Zaboravi to je ljepota u životu ako ideš sa Bogom i onda je, onda je nešto veće za tebe pripremljeno. I ja koliko vidim ta kombinacija, imam u, mojom, u mojoj mreži što isto tako i misli ide svojim putem sa Bogom. Oni imaju zdrave, zdrav, zdrav život, zdravu obitelj, zdrave finance, zdrav sve. Znači sve okolo je zdravo i oni imaju svi probleme ali to svi prolaze kroz to sa vjerom i puno je lakše sa vjerom tu proći nego bez vjere. Ja ne kažem da oni ljudi što sad ne vjeruju ništa, da ne mogu nikako biti uspješni, to, to ne kažem. Mogu biti uspješni na materijalnoj strani, ali ako hoćeš biti materijalno i duševno uspješan, onda je najbolji put za mene sa Bogom ić. To je jedna odluka. Bog kaže, ja sam tvoj prijatelj, Evo ti moja ruka. Hoćeš li ići sa mnom ili nećeš? To je tvoja odluka. <laughs> to je tvoja sloboda. Isto kao dobar prijatelj što ti dođe i kaže evo ćemo li skupa nešto raditi, ići skupa na tom putu ili ne. Ti možeš odlučiti. I na kraju dana ako uzmeš tu ruku i ideš s tim prijateljem onda je puno lakši put. Ja. Moćeš puno lakše doći do uspjeha. Ako kažeš neću i tu možeš doći do uspjeha nekog. Ja što se tiče ovom našem sistemu da ćeš doći do uspjeha, ali koliko ja vidim, ti ljudi dođu nekako do uspjeha, ali nekako je ipak stalno neki ili strah, ili stres, ili ne znam šta. Ja. Ako ja znam ovo što mi sve radimo na ovom svijetu trenutno, to je jedan put i to je nam Bog dao za igra, igranje. Ja. Mi se igramo, imamo firme, imamo ovo, imamo ono, to je igra. Na kraju dana idemo opet Bog kad prođe ta igra idemo opet tamo. I to je to. Znači... Nadam se, eto, da sam mogao sa svojim malim, a, ja, iskustvama tu, životnim, do sad, mi tebi možda dati impuls, malo o tome misliti, kako možeš na tvom putu, sa biznesom, sa svim, Boga integrisati u svoj život. Eto, ako se to zanima, ta tema, komentiraj dole u, u, na YouTube, ako te inače zanima live teme, duževne teme, biznes teme, onda aboniraj ovaj kanal i onda ćemo ostati u kontaktu i dalje. Ajde. sve najbolje tebi i čujemo se, ako Bog htja.